Svečana dvorana Lotus u 22. Bečkom okrugu bila je premala za sve one koji su ove subote, 5. listopada, htjeli zajedno s članicama i članovima Huda Posavski vez Beč proslaviti njihov 3. rođendan. Uz velik broj bečkih gostiju, predstavnika udruga i simpatizera ovog marljivog društva, slavljenici su imali i goste iz Innsbrucka, Hrvatsko kulturno-sportsko društvo Posavina, a slavlje je također sjajnim nastupom uveličalo i domaće kulturno-umjetničko društvo Raščica Beč. Uz sjajne nastupe i koreografije svih dobnih skupina slavljenika, moglo se na zabavi čuti i osvrnuti se na značajna ostvarenja koje je Posavski vez načinio. Tako je Marijana Jerković, zamjenica predsjednika i tajnica Huda, naglasila kako je iza njih puno nastupa u Austriji, ali i u inozemstvu, ističući odlazak u Barcelonu, ali i nedavno gostovanje u Derventu. Marijana Jerković, tajnica današnjeg slavljenika Posavskog veza, 3. rođendan, ujedno obnašate i dužnost kao zamjenica predsjednika. Sigurno velike su to obaveze, međutim, rođendan je, slavlje je i možete biti zadovoljni. Da, jeste, rođendan je, slavlje, uvijek bude neki komplikacija, problema, obaveza, ne bude kako mi zamišljamo. Ali evo, ispade na kraju dobro i ja sam zadovoljna. Jedan od, kako vi kažete, ja bih rekao slatkih problema je da je sala ispunjena do posljednjeg mjesta. Jeste, ali meni je žao što ljudi sad sjede tako jedni uz druge, ali tako je, nek nije ništa gore. Morat ćete za sljedeći rođendan jednostavno imati veći prostor, veću salu. Ako Bog da. 3. godina, puno je toga se dogodilo u ove 3 godine. Spomenimo samo vaše ogromne, velike rezultate u prošloj godini. Tu su izleti, tu je Barcelona, tu su međunarodni izleti i nastupi. To je projekt koji vas, čini mi se, posebno izdiže iz svih kulturno-umjetničkih društava. To je nešto što ste pokrenuli, što sudjelujete u međunarodnim integracijama. Evo, recite nam o tome. To je nešto, čini mi se, što bi ostali kudovi mogli se ugledati u vas. Mi kad smo riješili da otvorimo kud, meni je bila želja da se putuje, da se sa drugim zemljama druži, da se vide ne samo svoji običaji, iako i ovo lijepo što imamo prijateljske kudove. Za mene, tako je bio prije bivši folklor, gdje su bile moja tetka, moja baka, moj ujko, i oni su putovali sa autobusom po 3, 4, 5 dana da bi stigli na svoj cilj, i meni je to bila želja i evo, ispunjavamo je. Da, i onaj projekt o kojem sigurno moramo malo nešto progovoriti, Multikulti, živimo u multikulturalnom gradu koji jako to njeguje i zato je doista na jedan određen način predisponiran, jer ovdje žive mnoge iseljeničke zajednice. Recite nam nešto o projektu kojeg ste praktično organizator. Jesam. Mi smo bili u Barceloni, tako je to počelo, i tamo je igralo
država, nacija, nema čega nije. Meni je to bilo tako lijepo. Mi to u Beču nemamo, mislim da nema ni u Austriji, ne znam. To je bila moja želja i evo 2 godine za redom mi to radimo. Imamo Turke, Makedonije, Španije, Meksiko, šta stignemo, Bugare. Mi se družimo s njima, prijateljstva su tu, tako dobijamo nastupe, tako dobijamo večere, zajedničke druženja. I bude jako naporno, to vani je ekstra slučaj, ali s našim roditeljima to uspijevamo i bude dobro. Voditelj je danas spomenuo da uspjeh vašeg KUD-a je na roditeljima koji brižno dovode djecu na probe, a da su oni uspješni u svojim probama, to smo danas mogli vidjeti u sjajnim koreografijama. Što možemo očekivati od Posavskog veza? Sada je, evo, vjerojatno mali odmor nakon proslave, ali godina je na izmaku, sljedeća je već vrijeme za nove izazove. Da, tako je. Jeste, knap je s vremenom, ali su djeca odlično izvela koreografiju. Ovu koreografiju su radile 2 igračice, ne mi, Tatjana i Ivana Delić, Tatjana Jerković i Ivana Delić. One neće na svojim feštama da igraju ništa staro. Prije 2 tjedna smo bili u Derventi, nastupali, tu smo igrali jednu staru da bi se pripremili za ovaj nastup. A godina nam je skoro ispunjena, imamo još 5 nastupa do 28.12. Krasno, u Derventi ste nedavno osvojili nagradu u jednoj drugoj kategoriji. Da, jeste, dobili smo zlato za mušku nošnju i srebro za žensku nošnju, najljepšu nošnju. Biti bilo je kako je nosiš, jel ima sve, jel se ponosiš s njom. I Beo Delić i Tatjana Jerković su odlično odradili od do i tako da su dobili nagradu, mislim sa zaslugom. Čestitamo vam na tim sjajnim uspjesima i još jednom se pridružujemo čestitkama za 3. rođendan i vjerujemo da će Posavski vez vesti još puno godina. Hvala vam na čestitkama. Mogu vam samo reći da je za na godinu opet planiran malo veći izlet, planiran je opet multikulti, nastupa imamo, ali to ćete sve da vidite, čujete preko naše Facebook stranice i nadam se da ste zadovoljni s nama. Jeste, hvala vam puno na razgovor. Hvala vam. Impresivan nastup imao je i KUD Innsbruck, u čijoj se koreografiji i svemu što su u Beču pokazali uviđa dašak profesionalizma. S nama je večeras Bariša Martić, predsjednik Hrvatskog športskog kulturnog društva Posavina iz Innsbrucka. Lijepo je da ste došli u Beč na poziv današnjega slavljenika. Hvala lijepa domaćinu današnjem Posavskom vezu što nas je pozvao na 3. obljetnicu večerašnje fešte. Drago nam je da smo mogli upriličiti večerašnje slavlje. Nadamo se da će, vidjeli smo kako lijepo predstavljaju tradiciju kulturu Hrvata Bosanske Posavine, da će oni to u buduće još bolje raditi, još više popraviti, još više mladi ljudi, što nam je, mislim, u svim hrvatskim kulturnim i sportskim društvima najbitnije, da Hrvati u dijaspori pričaju hrvatskim jezikom, da njeguju tradiciju kulturu Hrvata iz krajeva odakle i dolaze. Po sudeći po koreografiji koje su izveli vaše članice i članovi, Posavina Innsbruck je ozbiljan KUD. Pa hvala lijepa na pohvalama. Posavina Innsbruck dugo godina radi. Radi na profesionalnoj bazi, sudjelovali smo na različitim manifestacijama. Najveći uspjeh smo ostvarili kad smo dobili poziv iz Zagreba na međunarodnu smotru folklora. To je ipak težina nekakva koja bi kulturna sportska društva iz cijelog svijeta, kad dolaze Hrvati, to treba imati jednu težinu da bi mogu nastupati na takvoj manifestaciji. Spominjali ste profesionalizam. On je nasušno potreban, neovisno što se radi o zavičajnim društvima koja su
90%, rekao bih, na volonterskoj bazi i tako dalje. Međutim, upravo ovo, kako ste kazali, da treba to dići na jednu sigurno veću razinu, je možda i u angažiranju profesionalca koji će voditi koreografije i sve ostalo. Da, to je točno. U dijaspori Hrvati imaju veliki problem što volonteri vode folklorne skupine. Mi mislimo da je potrebna edukacija. Bez edukacije naši mladi neće prenijeti izrečaj hrvatske kulture i baštine onako kako je nekad bilo. A mi vidimo u zadnje vrijeme u Europi, u svijetu, da je to vrlo cijenjeno i traženo. Kad ljudi prenose ono što jesu oni, ne da nešto improviziraju, i mi se trudimo na tome i pokušavamo da naše koreografe šaljemo u Hrvatsku na tečaje. I onda to ide na višu razinu, tako se trudimo da oni prenose mladim. Rekli ste u samom uvodu da imate jako dobre uspjehe, što možemo u budućnosti očekivati od Posavine Innsbruck? Godina je do duše pri kraju, ali već sljedeće godine, pretpostavljam, imate već velike planove. Da, naši su bitni planovi i ciljevi da povežemo Hrvate iz našeg kulturno-sportskog društva sa domovinom, sa našim dvijema domovima, Hrvatskom i Bosnom i Hercegovinom, jer sa tim potičemo našu djecu da idu svojim djedovima, bakama, u svojim domovima, i u sklopu tih manifestacija gdje mi nastupamo idemo da djeca nauče hrvatski jezik i kulturu. Obilazimo memorijalne centre kao što je Vukovar, da ne zaborave domovinski rat, bez obzira što u dijaspori mi mislimo svi da je najveći problem što naša djeca više idu na nekakve folks muzike, ali u biti mi vidimo kad je fešta Hrvata da je tu tradicija, da je tu kultura našeg naroda, da je to pozitivno. Poznati ste kulturni i sportski djelatnik, uključeni ste u mnoge aktivnosti. Jedna od njih je sasvim sigurno i jedna ogromna, velika, značajna aktivnost Hrvatskog svjetskog kongresa. To su Hrvatske svjetske igre koje nas očekuje na godinu. Austrija bi također i ove godine mogla biti najbrojnija delegacija, zahvaljujući vama i zahvaljujući cijeloj momčadi, ekipi, upravi Hrvatskog svjetskog kongresa u Austriji, da evo vjerujemo i kako će Austrija se reprezentativno predstaviti na tako jednom velikom i značajnom natjecanju, spajanju hrvatske dijaspore sa Hrvatskom i Bosnom i Hercegovinom. Mladi iz cijelog svijeta, njih preko 1000, očekuje se u srpnju sljedeće godine u Zagrebu. Da, to je točno. Zato je naš kulturno-sportsko društvo je orijentirano na sport i kulturu, jer to je poveznica nas Hrvata. Mi smo poznati kao odlični sportaši, a poznati smo i potom da smo veliki domoljubi, da želimo svoju tradiciju sačuvati. To je točno da sam dugogodišnji djelatnik Hrvatskog svjetskog kongresa, radim u kongresu kao u radnom odboru isto za pripreme Hrvatske svjetske igara, pošto sam dugo godina sudjelovao i znam koje su problematike Hrvatske svjetske igara. U biti, to je jedno od najvećih manifestacija Hrvata iz dijaspore. Kongres je to odlično pokrenuo, zahvaljujem svima ljudima koji su to radili prije i danas što rade. Mi iz Austrije smo bili na zadnjim hrvatskim svjetskim igrama najbrojnija nacija. Imali smo 86 natjecatelja, s tim da smo imali vrhunske sportaše. Imali smo 4 djevojke koje su reprezentativke Austrije u odbojci, imali smo taekwondo reprezentativca Austrije, imali smo dečka koji je reprezentativac, nogometni reprezentativac Austrije. Znači da mi u tom planu sportu pokušavamo sve naše talente Hrvate da privučemo, da budu uz nas, uz Hrvate. Ne, oni su sretni da mogu nastupati za austrijske reprezentacije, ali da budu dio kongresa, dio Hrvata iz dijaspore. Ti sam znaš, sudjelovao si u svim igrama, da je to je veličanstvena manifestacija, to je nešto prekrasno da se druže Hrvati iz Perua, Čilea, Argentine, Australije, Austrije i ostalih zemalja. To je veliko iskustvo za naše mlade. Oni to poslije prenose u domovine gdje se vraćaju, u zemlje gdje žive. Mislim da je to odlična manifestacija. I zamoljavam sve televizije privatne koje rade da počnu promovirati Hrvatske svjetske igre, jer je to
trebao biti cilj svih hrvatskih udruga iz Austrije, Njemačke i cijelog svijeta, jer sve udruge imaju sportaše, imaju folkloraše, ima bit onoga što drži nas Hrvate ovdje. Da, slažem se s vama, to je manifestacija koja bi morala ujediniti svo hrvatsko znanje, svu hrvatsku pamet i sposobnost kako bi one iznjedrile još svake godine sve bolje i bolje. No vratimo se kratko na ovu lijepu sliku večerašnjega druženja. Vjerujem da će se nastaviti suradnja vašega kuda, ako ne vaš dolazak u Beč, onda sasvim sigurno dolazak austrijskih Hrvata iz Beča u Tirolu. Pa mi se nadamo, mi gdje god nastupamo u svim hrvatskih, kod svih hrvatskih klubova, trudimo se da uzajamno da ih pozovemo mi, da oni vide ljepote Austrije gdje mi živimo u Tirolu, skijališta, ima se što vidjeti svugdje u Austriji. Mi smo današnji dan uspjeli organizirati da napravimo jedan lijep izlet, pošto smo stigli u prijestolnicu Austrije u Beč, naišli smo u Mauthausen, koncentracijski logor, da naša djeca vide šta je se dešavalo ovdje, jer je nas to prije 25 godina se nama isto desilo, znači da se ne dešavaju te stvari, da radimo na budućnosti, da ugradimo našoj djeci da je poštenje najvrednija vrlina Hrvata. Hvala vam lijepa na ovom ugodnom, lijepom razgovoru i pridružite se vašim gostima, pa se vidimo u Innsbrucku jednom prigodom. Hvala lijepa. Dobro večer svima. Hvala našim domaćima prvo što su nas pozvali večeras u goste. Sjajnom koreografijom mnogobrojnu publiku oduševio i nastup Raščice koja je osnovana u Beču prije 6 godina. Dragica Gudelj Bartolović, predsjednica KUD-a Raščica, koja je ovdje ugostila, odnosno bila gost današnjem slavljeniku KUD-u Posavski vez. Odlično ste izveli ovaj program i kako je evo došlo do te suradnje, ovo nije prvi puta u međusobnoj toj suradnji između dva posavska KUD-a. Pa ovako, ja bih prvo za početak još jednom pozdravila naše domaćine i čestitala im na ovoj godišnjici, na trećoj obljetnici. Suradnja postoji od prvog dana, znači kad sam čula da se osnovali, Marijana i Perca, da su osnovali ovaj KUD, Posavski vez, znači odmah smo stupili u razgovore, u kontakte, da surađujemo, da radimo i mogu reći da mi je zadovoljstvo bilo raditi sa njima, znači mi smo njih ugostili kod nas na fešti, evo, znači sad smo uzvratili gostovanju kod njih, a kao što sam rekla, ovo je bila sad samo mala grupa, znači ovo su naša djeca, mala, imamo dvije grupe, malih imamo negdje 14, velikih ima skoro 40 i znači meni je drago kad KUD-ovi, kad udruge surađuju i na tom bi trebalo možda još više poraditi da stvarno budemo, što se kaže, jedno tijelo, jedna duša.
Da, netko je u programu, čini mi se, voditelj najavio da je ovo treća obljetnica, možda će u nekoj petoj ili šestoj kudovi se udružiti pa napraviti jednu ogromnu, veliku zajedničku zabavu. Kažem, ovo nije prvi puta da vi surađujete, više je kulturno-umjetničkih društava s područja Bosanske Posavine. Ovo na najbolji način pokazuje da se one međusobno nadopunjuju, da nisu jedna drugoj konkurencija i to je nešto što, kažete, treba nastaviti. Pa konkurencija sigurno ne možemo biti. Mislim, treba svi da radimo i da ih ima još, nismo konkurencija. Jer ja uvijek kažem, bolje je da naša djeca igraju bilo gdje, u bilo kom kudu ovdje u gradu Beču, nego da su po parkovima i da ovako, znači, druže se, uče naš jezik, uče naše običaje, uče našu tradiciju. Što ja kažem, nekad ne znamo kuda će putevi odvesti ovu našu djecu što ovdje žive, ali će uvijek u srcu osjećati gdje su im korijeni, znači ko su, šta su i odakle su. I mislim da je to cilj svih ovih udruga koje rade i zato kažem, nema tu konkurencije, znači samo sloga. Da, bravo, samo sloga će nas na kraju dovesti do željenih ciljeva. Vaš kud je nešto stariji od Posavskog veza. Kakva su iskustva ovih godina i što u budućnosti možemo očekivati od Rašice? Pa ovako, znači mi, evo, kao što sam rekla, u subotu slavimo svoju šestu obljetnicu i pokazatelji su svih ovih godina da sve više djece je zainteresirano za taj rad. Jer, kažem, mi Rašica, kad smo krenuli smo sa nekih 10 djece, 13 djece i za 6 godina, evo sad, znači, imamo 50 igrača i dao Bog da ih bude više i uvijek neki odu, neki dođu, neki se ožene, neki odsele negdje, ali znači podmladak, evo kao što ste vidjeli, podmladak je tu i idemo naprijed, bit će toga. Možemo li najaviti već prepunu vašu dvoranu gdje će se održavati šest vaša obljetnica? Pretpostavljam da je to već sve puno ili još ima prostora pozvati? Može se još, ko želi može još se javiti za karte, može evo i večeras ovdje. A naša fešta je u Kazablanci, sala broj 3. Evo, nadam se da ćemo se i tamo vidjeti i sretno na vašem rođendanu. Bilo bi mi drago, hvala. Pripremili su nama jednu trojku. Iako je Posavski vez napunio tek treću godinu, njihovi marljivi članovi vesti će još puno godina i ostvarivati sjajne projekte poput Multikulti, kojemu su u Beču i organizatori, a koji okuplja u sjajnoj manifestaciji mnogobrojna društva i iseljeničkih skupina. U bogatom smo kulturno-umjetničkom programu mogli vidjeti sjajne koreografije Posavskog veza kao i njihovih gostiju. Tako su u nastupu sve dobne skupine oduševile nazočne posjetitelje i pokazale da za budućnost, kulturu i običaje drage im Posavine ne treba brinuti. Yeah.
Željko Jurić, večeras je voditelj jako lijepo najavio, prekrasna, prepuna dvorana, ponajprije možda i zbog Željka Jurića. Pa evo, najprije da vas pozdravim sve i naravno da pozdravim ljude ovdje koji su večeras prisutni i kompletnu organizaciju. Meni je posebna čast da sam evo dogovorio sa Marijanom i sa tom kompletnom ekipom ljudi koji su u organizaciji, da sam večeras ovdje i ponosan sam što sam dio ove fešte, prepune sale ovdje i ovoliko mnogobrojne djece. Znači, iz svih krajeva i evo, koji god su izašli, ne može se reći koji su bolji. Svi su dobri, ali evo, Posavski vez je domaćin i ja im ovom prigodom i čestitam treću obljetnicu i želim im još mnogo, mnogo toga. Da, gosti vas željno očekuju na prekrasnoj bini koju su ovdje uredili, ali ovdje osim Posavaca uočili smo puno ljudi iz drugih krajeva, i Hrvatske i Bosne i Hercegovine. To je vrijednost koja spaja sve Hrvate neovisno gdje oni žive. Tako je, pa evo ja ću večeras nastojati da ugodim svima, od Slavonije pa do Hercegovine pa do naše Posavine. Biće svih pjesama za sve ljude i svi su mi dragi. Evo ja kad dođem u Beč, zaista kao da sam kod kuće. Ja koga god ovdje vidim u sali, ti su ljudi postali kao moja familija. Ja toliko godina viđati iste ljude i susretati se s njima i da dolaze vjerno na nastupe kad god sam u Beču, nikad me nisu iznevjerili. Zato ih poštujem, volim i živim. Dok živim, oni su u mom srcu. Bojim se malo kad zapjevate Posavino majko da će ova sala malo eksplodirati. Pa dobro, evo, svako voli svoj rodni kraj. Ja sam ponosan da sam iz Posavine. Malo nas je, ali evo, čulo se za nas, ima nas dosta. Malo nas je, ali nas ima. Tako je. I ponosan se, evo, posebno mojih prezimenjaka Jurića ima večeras izuzetno velik broj. Pa evo, ljudi su došli zaista iz svih krajeva i ponosan sam da je tako, vjerovatno sam to negdje i zaslužio, i ja i organizacija kompletna. Da, kako, zaslužili ste, angažmani su i u Njemačkoj, i u Švicarskoj, i u Austriji također, tu ste već domaćin. Što možemo od Željka očekivati u budućnosti, priprema se nove pjesme, pretpostavljam? Pa evo, ja sam sad nedavno plasirao jednu svadbenu pjesmu koja je izuzetno dobro kotira među narodom, narod sluša, pjeva sa mnom u glas. Pa bit će novih pjesama u skorije vrijeme, mnogo nastupa, evo, širom Europe. Bit ću također gost u Berlinu, očekiva me velika zabava u Berlinu gdje dolazi Kud Rubina. A bit će, evo, znači, zaista bit će burno i evo, dolaze božićni blagdani, novogodišnji praznici i tako dalje, bit će svega. Zaista ja sam čovjek koji nikad ne iznevjerava svoju publiku, oni koji me vole i prate, oni znaju kako to radim i ja sam to već dugi niz godina potvrdio, to što radim, da sam majstor svog posla. Posavski vez, treća je obljetnica, međutim ovdje i po broju posjetitelja i po kako su to organizatori pripremili, kao da je 13. 14. Pa baš tako, evo, kažem, posebno mi je drago što sam bio večerašnje noći i da je se ovako posjećilo, evo, da je narod došao zaista iz svih krajeva, ne samo, znači, iz Posavine, zaista, kao što ste rekli, ima i Slavonije od svakle. Ponosan sam, evo, i ja im želim od srca još više uspjeha, a ova djeca kako su večeras igrala i pokazala, to ja smatram da su oni na dobrom putu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama i evo, želim vam sve najljepše i evo, još malo pa će i blagdani, pa evo, svima koje ne vidim ovdje više u Beču, želim i sretne blagdane i Božiće i novu godinu, pa se vidimo u skorije vrijeme. Hvala puno.